Policija! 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 Dolijao je. Za sad samo jedan počinitelj razbojništva u trgovačkom centru na Krnjevu, koji je u studenom 2022. godine sa svojim trenutno policiji nedostupnim kolegom opljačkao kombi Fine. Za navedeno kazneno djelo su prijavljena dvojica hrvatskih državljana u dobi od 48 i 49 godina s područja Primorsko-goranske županije. Navedene se sumnjiči da su nad zaštitarom Fine GS počinili kazneno djelo razbojništvo uz prijetnju pištoljem, otuđivši iz kombi vozila veću količinu novca. Radi se o iznosu od 5,9 milijuna kuna, odnosno 780 tisuća eura. Dvojac je ukradeni novac trošio na rastrošan život, putovanja, kupovali su nekretnine i pokretnine, pa ih se sumnjiči i za pranje novca. Razbojnici su od prije poznati policiji, no za sada je policija uhitila samo jednog. Jedan od počinitelja je uhićen i predan je pritvorskom nadzorniku, drugi počinitelj trenutno nije dostupan, ali znamo gdje je i radimo na njegovom pronalasku. Podsjetimo što se točno dogodilo tog 29. studenog 2022. godine. Počinitelji su sa vozilom došli do kombi vozila, znači u sklopu garaže zapadnog trgovačkog centra, dakle u Rijeci, u popodnevnim satima 29.11. i uporabom pištolja, znači otvorili su vrata kombi vozila zaštitara, ušli dakle unutra i uz prijetnju pištoljem, znači razoružili zaštitara i otuđili novac. Policija je zapljenila ukradeni novac i provalnički alat. To je specijalni provalnički alat, te ključ, takozvani, za otključavanje svih brava. Potkape, dakle, na razbojništvu smo imali korištenje, dakle, potkape. Jedan dio, dakle, novca, nismo vam sve tu donesli, nema niti potrebe. Dakle, pištolj, ovo je GPS tracker, znači za praćenje vozila. Na području policijske uprave Primorsko-goranske je u 2022. godini ukupno zabilježeno 27 razbojništva. Prošle godine bilo ih je 51. Uspješnost u rješavanju tih kaznih djela je oko 69%, što nas svrstava u sam vrh svih policijskih uprava na području Republike Hrvatske. Uglavnom se radilo o razbojništvima, uličnim razbojništvima, trgovinama i ono što se rekao jednim manjim dijelom benzinskim pumpa. Policija je složenim kriminalističkim istraživanjem riješila ovo kazneno djelo. Još jedan put ću spomenuti da je ova policijska uprava spremna i na takve izazove, šta i rezultati su ovog istraživanja, koje će za neke izgledati da je malo dugotrajno, ali s obzirom na čitav niz policijskih ovlasti, izvida, dokaznih radnji koje su provedene, zasigurno ovaj rezultat nije slučajan. Maksimalna kazna zatvora za ovo kazneno djelo je 12 godina.